Pitanje je, valjda mogu odgovoriti na to. Znači, ono što državni inspektorat tvrdi jest da čistoća ili zgos, jer se radi o razvoju 2020. godine, kad je dolazila pošiljka otpada koju su oni vratili i rekli da se ne može odložiti na odlagalištu, da su o tome trebali obavijestiti inspektorat. Znači, vratili su pošiljku odlagališta, sa odlagališta. Nije taj otpad odložen, ali oni tvrde da to nije bilo dovoljno, nego da je o tome trebalo obavijestiti inspektorat. I oko toga su podnijeli optužni prijedlog i protiv bivših direktora čistoće, koje je postavio bivši gradonačelnik. I na sudu su izgubili. I na sudu su izgubili. Tako da o tome ćemo još i na sudu vidjeti. To što je podnesen optužni prijedlog, apsolutno ništa ne znači. Međutim, ja ću vas podsjetiti da isto tako u priopćenju državnog inspektorata bilo da su napravili analizu sastava otpada sa odrona i da su utvrdili da se radi o miješanom komunalnom otpadu. Sa mjesta točno odrona na odlagalištu. To se sve zaboravilo. Mi smo svemu u tome pričali od siječnja. Ono što je meni fascinantno, da sad kad kreće sanacija odlagališta i kada se rade istražni postupci od strane suda koji će utvrditi zašto je došlo do odrona. I onda će se utvrditi i odgovornost. Jer s obzirom na uzroke utvrdit će se ko mora platiti sanaciju. Što ako ne može čistoća? Onda će odgovarati za to. Međutim, ono dokumente koje smo objavili iz 2012. godine pokazuju da je stara ekipa znala, naručila studije jer su imali ogromno nakupljanje vode u zdencima za odplinjavanje. I oni nisu funkcionirali. Naručili su međunarodnu studiju, mislim da su bili konzultanti iz Austrije ili Njemačke. I oni su im potvrdili da je moguće da će se biti narušena statika odlagališta i da može doći do odrona. I šutili su o tome i nastavili sa istim projektom. Kad ste vi saznali za te dokumente? U siječnju kad sam ih i objavio. I došli smo do tih dokumenta kad smo provodili cijelu istragu oko odora. I znači, ne samo da znaju institucije za te dokumente, nego sam smatrao da je bitno da zna i javnost.